Što se tiče kršćanskih vrijednosti, vjerujem da, evo, moj bivši kolega Manfred Weber apsolutno bi mogao potvrditi i ponoviti sve što sam ja ovdje rekao. A čovjek je kandidat najveće grupacije da bude predsjednik Europske komisije. Naravno, ovisit će između ostaloga i o rezultatima ovih izbora. Prema tome, govoriti da je ta bitka izgubljena, mislim da bi bilo kukavički, da bi bilo odustati od političke borbe, da bi značilo predati se prije nego što se uopće ta borba odvija. Ne kažem da je jednostavno, ne kažem da nema onih koji imaju drugačiji koncept. Ima ih i ovdje, i u Hrvatskoj, koji nisu gledali ili su početkom 90-ih, kada su se dogodile velike demokratske promjene koje su onda i, hvala Bogu, omogućile i da hrvatski narod se plebiscitarno odluči za svoju državu i onda da je obrani, bilo ih i onih koji nisu bili ili nisu podržavali takvu volju hrvatskog naroda. Možda ima i kod takvih ili razvija se koncept već kada nema te bivše države, idemo to zamijeniti sa Europskom unijom. Ali to je krivo. To je krivi koncept. A za to ne trebamo kriviti Europsku uniju. Nije koncept Europske unije taj koji se mora kriviti, nego je oni koji očito nisu se pomirili ili nisu sami. Nas je međunarodna zajednica, nas je svijet priznao kao samostalnu državu. Nekad imam osjećaj da neki od nas još nisu to priznali. Ovdje. Ali onda nemojmo kriviti sada neke instance ili neke europske institucije. Kada kod nas dođe, ne znam, gospodin Tusk kao predsjednik Europskog vijeća u Hrvatski sabor i onda recitira, ne znam, još Hrvatska ni propala. Dakle, evo, da se malo lokal-patriotski svoga Ferde Livadića podsjetim. Onda je nama drago. Dakle, ima i kod tih europskih političara osjećaja što je nacionalni ponos, što je nacionalni identitet. I ne stavljaju to u kontradikciju sa europskom